Živjeli, dobar dan, ovo je jedna neiscrpna tema hrvatskih auto oglasa na Facebook Marketplaceu gdje ljudi ne odustaju pisati pizdarije i očekuju prodati svoj automobil, pa lagano krenimo redom. BMW iz 2000. godine 3.0 dizel sa 271 tisućom kilometara. U urednom stanju, tu je nabrojao da ima crno nebo, to je jako bitno. I na kraju oglasa čovjek prijeti da kada su 318 sa špaker opremom za 3000 eura, onda njegov vrijedi 4000 eura. Dvokotač Ducati sa novim zubčastim remenom. Nadalje, prodaje se BMW serije 3, 318D, 2020. godina, prešao 80.000 km, nov, kao nov, iznutra sve kao novo, bez ulaganja, nov. Slijedi Audi B9 2.0 TDI za 25.800 eura, vlasnica vozila i to je garancija kvalitete, pouzdanosti i ispravnosti. Slijedi VW Touran sa stvarnim kilometrima, izvrstan, očuvan, rega, to znači da je kvalitetan, ima nebo, ima pod, ima novu hidrauliku potisnu, novi kuplung, nove diskove kočnice i tako dalje. Ugradio je u njega također infotainment iz Golfa 7. Ovaj program je sponzoriran sa kosilicom za travu i obavezno je kupite. Suzuki Vitara sa svom mogućom opremom, mikrovalna pećnica, kuhalo za vodu, automatsko osvjetljenje, svjetla, lijevi i desni žmigavac. Ako pritisnete trokutić na centralnom grebenu, možete upaliti sva 4 žmigavca. Ovaj program vam donosi traktori i konji. Kupujem automobil do 250 tona, da je dizel i da ima super opremu. Slijedi A6 Avant sa regom, to znači da je kvalitetan, ima dosta opreme i nove ljetne gume. Za sve informacije možete me u inbox. Slijedi A4B6 sa V6 osmakom, 19-cama, 18 coli, dosta full opreme. Za cijenu možete i ovoga u inbox. Još jedan auto sa garancijom kvalitete, vozila jedna vlasnica, nikad vožen tijekom PMS-a, ima automatski mijenjač i 196.000 km, cijena nije fiksna, nalazi se u Puli, ima nove gume, napravljen mali servis prije registracije, tako da možete biti sigurni tijekom vožnje ovog malog Mini Coopera sa F1 automatikom, jer je žena striktno birala F1 mijenjač koji je koristila tijekom ovih 196.000 km i nikada tijekom PMS-a. Slijedi oglas van pameti, prodajem BMW 2014. godina 280 TKM, to znači da ima malo kilometara. Odličan automatik 2.0 dizel sa vrhunskom opremom. 19.000 eura za auto, skoro 300.000 km. Hvala lijepo. Slijedi Fulcika Caravan za tračavih 111.111 eura, koji je zimi služio kao ralica, a ljeti kao kosilica za travu. Nadalje slijedi još jedna Fulcika iz 2013. godine sa 125.000 km i 150 konja za sitnih 15 eura. Auto od opreme ima volan, mijenjač i sjedala. Također ima vrata koja se mogu otvoriti i zatvoriti. Slijedi Golf 4 4x4, mogu zamjene, koga šta zanima nek se javi. 3.700 eura za ovu
4x4 Golf četvorku. Puno četvorki, mogla bi cijena biti 4000 eura, tako da bude sve 4. Slijedi Bembura E90, vlasnik 3 godine, promijenjeno remenca radilice, promijenjen akumulator, amburator, stabilizator, ima 333 x. To je malo kilometara. On bi kupio neki auto koji bi on nadoplatio još 5000 eura, s time da se ovaj njegov sa malo kilometara uzme pod račun i da se on nastavlja voziti. Evo par slika ovog krasnog primjerka BMW-a sa rozom, pur pjenom, ne pur pjenom, nego ovom aktivnom pjenom. Evo još jedan automobil koji je vozila vlasnica. Dakle, puno u oglasima ima automobila koje su vozile vlasnice. Ovaj je Opel Omega 2.0 GL koji nema prednji znak jer to tada nije bilo u serijskoj opremi. Iznutra je jako očuvan, vidljivi mali znakovi korištenja, a u njemu se praktički nije ni sjedilo. Opel Omega 5000 eura. Nema prednji znak jer to tada nije bilo. Ovaj program vam donosi motokultivatori i kombajni. Slijedi još jedna Folcika za 6000 eura, može zamjena za BMW ili motor uz njegovu nadoplatu. Ovaj automobil ima samo 277 TKM. Cijena je 6000 eura sa gromićem zbog toga što je Knin blizu rodnog mjesta Nikole Tesle. Automobil je služio kao barčica tijekom ljetnih mjeseci, također je služio i kao kosilica za vrijeme proljetnih mjeseci. Dakle, nije sve nenormalno, evo ostavio sam za kraj jedan BMW 730 dizel iz 2000. godine, 7000 eura, individual oprema i auto izgleda na slikama u sasvim solidnom stanju, možda malo zahtjeva malo uređenje unutrašnjosti jer se vidi da auto ima godine, također posjeduje original infotainment iz 2000. godine, nije na vrhuncu, ali vidi se da je ekran radi i da je auto u ok stanju. Dakle, čovjek traži neku realnu cijenu za ovakav automobil, vidi se malo istrošenost sjedala, ali to se da obnoviti, tako da ovaj automobil sa nekom realnom cijenom i ok stanju. Hvala što ste gledali još jedne hrvatske auto oglase.